Ma brate moj, vidi jednu stvar. Lamborghini kad je, Lambo kad je izbacio, brate, jedan model u kojem su se nalazili, to je tek kad ih je Volkswagen kupio, u kojem su se nalazili podizači, tipke za podizače stakala od Audija, to ti je sve rečeno. Znači masovna proizvodnja. Lamborghini ne zaslužuje da bude, znači to je ime izgrađeno, napravljeno auto u Italiji, bla bla bla, ako iščitate historiju Lamba i to, skontačite neke stvari. Da te kupi jedan Švabo i da ti stavi svoj podizač, mrtvi, iz Audija, nemam ništa protiv Audija, Buraz, sve pet, čak sam bio i razmatran da kupim sebi jednog. Ali Buraz, ne možeš iz Audija da staviš podizač u Lamborghini, Buraz. Lamborghini je Lamborghini, trebao je ostati dosljedan sebi i svojoj proizvodnji. I ti, brate, da radiš masovnu proizvodnju. Znači, nešto što se masovno proizvodi, kao na primjer ti podizači. Pa to ti je isto da Ferrari, brate, da Ferrari iz Fiata uzme, pošto su oni isto ona kompanija, to ti isto iz Fiata da uzme, brate, klimu ili ne znam ni ja, da stavi u Ferrarija, brate. Realno, Buraz, mislim, dobro. Ti, brate, kad pogledaš Ferrarija, unutra, Buraz, i to kad pogledaš, Buraz, svaki dio na auto svoju politiku vodi, brate, razumiješ? Znači, auto, brate, je jednostavno, kad kažeš supercar, brate, to je baš supercar, jebote. Baš je supercar. Ne akuraca, onakvi, digitala, mrtvi, brate. Imaš zvuk na autu jeben, imaš kruto auto jebeno, imaš spušteno auto jebeno, i to ti je supercar, Buraz. Ono, sjedeš, brate, i gas. Znam se kupiš, brate, sebi Lamba i pogledaš lijevo ovako pored sebe i skontaš da su ti podizači kao u Q7, brate. Q7, jasno. Ja, imam se Q7. Ja bi jebao im sve. A daš fazon za auto, Buraz, pun kurac para. I dobiješ podizače iz Q7 koja vrijedi jedno 5 puta manje. Brate, izvini, ali, brate, kad me pitaš Lamborghini ili Ferrari, Ferrari tekako, brate. Ferrari tekako, brate. Sad me interesuje, sad ću sad Ferrari vs. Lamborghini. I gledate. A jebo ti Forza Horizon mater. Hi everyone, Matt Watson here for Automatic. Though it has and the lab layout. What? Čekaj. That Lambo's off, four-wheel drive is for the win. Evo maj kako auta idu, nevjerovatno. Lambo. Pa okej, brate, svako ima svoj ukus, mislim. Lamborghini je meni ljepši od Ferrarija, da se razumijemo. Meni je ljepši od Ferrarija, brate. Ali ako gledaš, brate, iz više, i to je jedino što mi se sviđa. To je to, brate. Ti kad gledaš Lamba i Ferrarija, ono, brate, znaš, NPR, eto, nekog uzmiješ bilo kojeg za primjer. Imaju ljepši dizajn, brate, definitivno. Moderniji dizajn imaju, brate, od Ferrarija. Definitivno, to sigurno, Buraz. Ali, brate, Ferrari ima ono nešto, ne znam, ima neku dušu. Mada ne bi ja ni od Lamba, brate, bježao, da se razumijemo, mislim, ono. Ali, brate, dobro bi razmislio kojeg da kupim, iskreno. Najvjerovatnije nekog malo starijeg, brate. Mada, ako imaš para za Ferrarija, onda sigurno imaš i za Lamborghini, tako da uzeo bi jedno i drugo. Onaj koji ima, brate, para za Lambo, ima odmah da kupi onaj i Ferrari, tako da, obično ti ljudi imaju jedno i drugo, brate. Znaš, i zato je malo prepirki oko tog, kad kažeš Lamborghini ili Ferrari, kad pitaš ljude koji voze, kad vidiš nekog ko vozi Lamborghini, kad ga pitaš, obično ti ljudi imaju jedno i drugo, 100%, brate. Jer to su ono, znaš, ljudi u parama jebi ga ba. Naravno, govorimo o Lamborghinima i Ferrarijima one klase, ne o ovim ekonomskim klasama. Jel znaš kako je nastao Lambo? Da, brate, imaju jebenu priču. Znam, sve sam to čitao, brate, i Alfa i sve kako je nastao. Šta misli se o Tesla? Pa to je budućnost, brate, iskreno. Naprimjer, kad bi kupovao sebi auto, za grada uvijek bi uzeo, brate, za putovanja daljnjih uvijek bi koristio, brate, Tesla. Kada bi uzmao auto za grada, da imam, znači, para sad, ono, neograničeno, hajmo reći, da imam, ono, pun kurac para, uzeo bi, brate, sebi za grada bi uzeo, brate, Ferrarija nekog, razumiješ, a za putovanja bi uzeo Tesla, brate, i putovao bi Teslom. Prvo zato što ti je ekonomično, druga stvar zato što je tiho, znači ne umarate, treća stvar vozi auto za tebe, brate, sigurno je za daljnja putovanja, znači why not, brate, iskreno, why not. Mada ja opet kažem, znači auta će uvijek za mene biti auta sa dizelskim i sa benzinskim motorima i to je to, brate. To je, jebiga, Tesla je samo jedna budućnost koja će ti olakšati saobraćaj i sve vezano za to. Ali će trebati pun kurac godina da zaživi to na tolikom nivou da ono neće više biti dizelski, ajmo reći benzinski motor. Mislim da će uvijek biti. Da dizelski i benzinski motor neće nikad izumrijeti. Kad kažem nikad, mislim na vrijeme koje mi pamtimo. Možda u nekom vremenu dalje u kojem mi ne budemo živjeli, ako toliko bude svijeta i vijeka, ako nas neki meteor sudnji dan ne zapadne, zavisi u šta vjerujete, jer vidite da svijet ide u korac iz dana u dana. Uglavnom ovo što ćemo mi nećemo sigurno doživjeti da se vozaju samo električni automobil. Znači u naše vrijeme neće izumrijeti dizelski, benzinski motori. Uglavnom da ne pričam sad više, da ne otvaramo temu o autima, ljudi, možemo pričati do prekustra. Da se naspavam, sutra imam odmor, napokon, zasluženi.